Brojni domaći autori koji pišu pjesme kažu kako ih nemaju gdje prezentirati publici, stoga bi im konkretnija suradnja s radijskim postajama puno značila. Na tragu toga pokrenuta je ideja o Mostarskom radijskom festivalu. Da mi namjeravamo raspisati jedan javni natječaj na koji bi se glazbenici javili, pa bi onda nakon toga jedan stručni žiri izabrao ono što je bolje od te ponude i to bi onda išlo na emitiranje na radio postaje, o čemu bi kasnije naravno odlučivali slušatelji. Predviđena nagrada je snimanje demo snimki onih autora koji budu izabrani od žirija i publike. Začetnik ideje maestro Damir Bunoza poručuje kako bi jedan ovakav projekt puno značio neafirmiranim glazbenicima. Da može imati zagarantirano da će se njegova pjesma puštati 2 mjeseca, naravno koliko je kvalitetna, je li zadovoljila kriteriji, da će puštati par mjeseci na radijima širom BiH. Sama ta ideja je već jedna velika nagrada za autora. Zamišljeno je da festival bude malo urbanijeg stila. Teži se autorima koji pišu pop-rock glazbu s primjesama funka i rock'n'rolla. Iako bi se zvao Mostarski radijski festival, važno je naglasiti kako on nije namijenjen samo mostarskim glazbenicima, nego je regionalnog karaktera. U planu je i da grad organizira koncert na kojem bi nastupali svi glazbenici koji su prošli krug žirija i publike.